Predsjednik uprave Podravke Darko Marinac susreo se ovog petka sa vodstvom i kuglačicama kuglačkog kluba Podravka. Razgovaralo se o djelovanju kluba, planovima u ovoj godini, a susret je ujedno bio i prilika za prisjećanje uspjeha u protekle godine koji su obilježili iznimni rezultati. Pa najveći uspjeh definitivno mi je bio dok sam bila, znači, svjetska prvakinja 2004. u Brašovu, u rumunjskom gradu Brašovu. Poslije toga sam godinu dana kasnije odmah to potvrdila sa svjetskim rekordom, to je što se tiče reprezentacije. Imam 7 medalja, ali to su mi najdraži svjetski rezultati i nadam se, ja bih htjela još jedan put to ponoviti, ali teško je stizati, stvarno je teško. Prim je održan u poslovnoj zgradi Podravke, a razgovaralo se o djelovanju kluba koji postoji od 1966. godine i prema riječima predsjednika kluba Zdravka Dimača dio je Podravkine tradicije. Kuglačice su najvredniji dio koprivničkog sporta. One svoje uspjehe u kontinuitetu postižu u svjetskim razmjerima i stoga smo ponosni na njihove rezultate, rekao je predsjednik Marinac prilikom svojeg susreta sa kuglačicama. U nastavku druženja obećao je da će Podravka i dalje potpomagati ovaj sport. Pa kuglanje u Podravci i Podravka u kuglanju, nekako je to već simbioza koja traje godinama, teško se to da odvojiti. U svakom slučaju kuglanje je najtrofejniji koprivnički sport, možemo skoro reći podravkin sport u ovom konkretnom slučaju. Ljudi koji se bave s tim sportom, pogotovo žene koje se bave tim sportom, su najuspješniji sportaši. Sasvim sigurno Koprivnice, ali su to i Željka Orehovec, vjerojatno i najuspješnija ili jedna od najuspješnijih sportašica Hrvatske. Kuglačice su se složile kako su ponosne što klub nosi ime Podravka, te istaknule kako će i nadalje težiti najboljim postignućima u tom sportu, koji nije medijski praćen koliko to zaslužuje. Pa evo, planovi za narednu sezonu, a i dovršetak ove sezone, sigurno su za Podravku u kuglaškom smislu da ostanemo najbolji u državi, sigurno da budemo i na razini Europe i svijeta istu, vidite, kao što smo i sada bili prvi, drugi, treći, četvrti, znači u samom topu forme, i velika nam je želja da igramo u Koprivnici. To je ono što je danas najveća naša boljka, da se riješi problem kuglane koji je danas kronični problem. Evo, čuli ste da se stalno mijenja vlasništvo, da je problem gdje će uopće se igrati i prva profesionalna ekipa, i muška i ženska, ali tu je i velika odgovornost za naraštaje koji dolaze. Vi ste čuli da mi imamo školu kuglanja, da imamo kadete, juniore, seniore, i to je jedna velika odgovornost i grada i kraja za taj dio športa koji ima veliku tradiciju, ima i jedne, čuli ste, izvanredne rezultate.